sa premijerom i gradonačelnikom i njihovim suradnicima, također i s vama koji ste došli ovo pratiti. Prvu stvar što bih želio ovdje izraziti svoje zadovoljstvo kako vladi, tako i gradu Zagrebu na ovoj mogućnosti da smo mogli baš u ovo vrijeme realizirati ovaj ugovor koji će biti na korist svim građanima grada Zagreba, ali isto tako i cijele Republike Hrvatske i svemu onome što ovaj ugovor znači i doprinosi uopće društvu. Drugu stvar, dok smo razgovarali, pogotovo suradnici koji rade sa mnom, bila je uvijek ideja da u crkvi u prvom planu jest dobra crkve, a ne dobra crkve. I upravo smo htjeli postići da time pokažemo i ovih 10 lokacija koje dobivamo za zamjenu za teren na Maksimiru, bila je namjena da se tamo grade crkveni objekti ili objekti katoličke crkve, to je crkve i sve ono što ide popratno u budućnosti, možda dječji vrtići i sve ono drugo što bude potrebno na tom području. Pa nadam se da, evo, što se tiče nadbiskupije, nadbiskupija je izvršila svoju obavezu zajedno s kanonicima, sada ostaje obveza vlade da ovaj sporazum provede, a na poseban način grada Zagreba da omogući da što jednostavnije u roku 2 godine može se pristupiti izgradnji tih objekata koji su potrebni. Pa evo, još jedan put zahvaljujem i hvala lijepo na pažnji.